Još u ožujku grad Dubrovnik je u suradnji s predstavnicima roditelja djece s poteškoćama u razvoju, poremećajima iz spektra autizma i pridruženih smetnji usuglasio lokaciju za izgradnju centra za pružanje usluga u zajednici namijenjenoj djeci s teškoćama u razvoju i osobama s intelektualnim poteškoćama iznad 21 godine. Za lokaciju je odabrana nekretnina u vlasništvu grada na području Žarkovice, no s obzirom da se lokacija nalazi u okviru UNESCO buffer zone, ključno je dobiti njihovo pozitivno očitovanje. Više od pola godine nakon provjeravamo gdje je zapelo. Dakle, što se tiče navedenog centra, mi smo uputili putem Ministarstva kulture dopis. Odrađeni su određeni razgovori već u Parizu na temu navedenog i ja očekujem vrlo skoro u idućih mjesec dana poziv iz Pariza da idemo zajedno sa predstavnikom roditelja tamo da još jednom prezentiramo cijelu priču. Ja sam optimističan po tom pitanju i mislim da ćemo uspješno preskočiti taj skalin. Riječ je, ističe Franković, o izuzetno dobroj lokaciji u blizini grada, a nakon zelenog svjetla, dodaje, slijedi ishodovanje građevinske dozvole. Uz napomenu jednu, dakle, jedinice lokalne samouprave sukladno zakonu nisu te koje grade takvu vrstu objekta i koje upravljaju s takvom vrstom objekta. Dakle, mi smo napravili korak više od svih drugih i ishodovat ćemo svu potrebnu dokumentaciju kako bi ubrzali sami proces, a onda ćemo to predati resornom ministarstvu dalje na korištenje, apliciranje za europske fondove i sve ostalo. Ipak, činjenica jest da postoji mogućnost da UNESCO ipak ne da zeleno svjetlo zbog vidljivosti iz samoga grada, iako je izrađena geodetska provjera vidljivosti i poslana sjedištu u Parizu. Mi uvijek možemo organizirati alternativnu lokaciju na području neke druge jedinice lokalne samouprave, ali ja vjerujem da mi možemo u tom smjeru odraditi sve ono što je potrebno i realizirati upravo na toj lokaciji centar za autizam, jer on je uistinu izvrstan, blizu je gradu, blizu je budućim korisnicima i njihovim obiteljima, ima lijepi pogled, mogu se raditi svi ovi vrtovi na području sada već bivšeg privremenog azila za pse. Dakle, puno toga se može tamo lijepog napraviti. Mislim da je to uistinu jedna dobra i plemenita priča i zato vjerujem da ćemo uspjeti dobiti zeleno svjetlo od UNESCO-a. Uz sve navedeno kaže i kako su u kontaktu s domom Josipovac, gdje su kao grad odlučili financirati projekt nadogradnje u obliku gradnje dodatnog kata navedenog doma. Grad Dubrovnik će, otkriva, financirati projektnu dokumentaciju do ishođenja građevinske dozvole, nakon čega će u koordinaciji s resornim ministarstvom vidjeti hoće li biti potrebno financiranje i izgradnje. Ukoliko bude, dodaje, spremni su i na to.